Poštovanje, ljudi moji, nalazim se u Velikom Grđevcu, rodnom mjestu Mate Lovraka. Tko je Mato Lovrak i zašto je Mato Lovrak? To želim objasniti. Mato Lovrak je pisac koji je svoj rad posvetio djeci, a njegova dva najpoznatija djela su Družba Pere Kvržice i Djece velikog sela. Ovo drugo ima poznatiji naslov, zove se Vlak u snijegu. Oba djela se bave avanturom i otkrivanjem svijeta iz perspektive djeteta. To je jedan od razloga zašto još uvijek rezoniraju u mašti različitih generacija, povezano sa vlastitim djetinjstvom. A pomaže i to što su mu knjige obvezna literatura u školi. Čak i da kojim slučajem niste čitali njegove romane, jer postoje lektira.hr, sigurno ste vidjeli filmove. Kako god, njegova djela su važna jer ih ljudi, zarez učenici, čitaju tokom formativnih godina, kada osoba razvija svoju osobnost i stavove. To nije slučajno, jer Mato Lovrak je prije svega bio učitelj koji je htio obrazovati osnovnoškolce. Da nije bio toliko predan poslu, teško da bi ova djela postojala, a kamoli filmovi. Logično gledano. No, kako je Mato Lovrak postao Mato Lovrak? Evo malo konteksta. Godina je 1899. Prvi uspješan let Cepelinom je obilježen, u Italiji je osnovana kompanija Fiat, William McKinley objavljuje rat Filipinima, a najvažnije nama, Mato Lovrak je rođen na dan žena, što je veoma progresivno od njega. Kao rezultat, njegova najveća inspiracija je njegova mama Ana. Evo citat. Osjećajnošću u punoj mjeri potrebnoj umjetničkom radu obdarila me majka. Ona je bila primjer osjećajne žene. A i za svog tatu Matu, ima pokoju dobru riječ. Rado je čitao, a umio je zanimljivo i duhovito pričati. Njegov tata je bio član Matice Hrvatske i pretplatnik na dnevne novine. To je i danas rijetko, a kamoli prije 100 i kusur godina, kada je pismenost bila oko 50%. Mlađi Mato je zbog ovih privilegija bio veoma miran, poslušan i staložen učenik. Ma šalim se, bio je mali delikvent. Mučio je svoje učitelje, skakao im je stalno po glavi, a ovi su mislili kako neće biti ništa od njega. U Bjelovarskoj gimnaziji je 1 godinu ponavljao, jer je od svih predmeta iz hrvatskog imao jedinicu. Ali bez obzira na to, čovjek je uspio položiti ispit za učitelja. Lovrak, kao i Mark Twain, nije dopustio da mu škola utječe na obrazovanje. Kakav god bio, po osobnosti je aktivan, energičan i tvrdoglav, što će mu pomoći i odmoći tokom karijere. Brzo se prima posla i već 1924. objavljuje svoju prvu priču Strašan san, a nastavlja objavljivati u časopisima poput Nove škole, Učitelj i Napredak. Lovrak 1920-ih i 30-ih predstavlja noviju i suvremeniju pedagogiju. Gledajte to ovako. Da li volite biti u učionici? Nitko ne voli biti u učionici. I to je bilo glavno pitanje tog razdoblja. Da li obrazovanje mora biti ograničeno na neku prašnjovu sobu? Pa ne mora. Tradicionalna nastava, gdje učenik samo sluša učitelja, je nešto što se treba izbjeći, jer djeca iz tog izlaze poput zombija. U Novoj školi djeca se kreću, istražuju, predlažu sadržaj, sve je super i nema nikakvih problema. Dobro, jedini problem je što nije lako organizirati, ipak ambicioznija nastava znači ambiciozniji angažman. Mati Lovraku je usprkos toga pasala velika angažiranost u školstvu. Razlog zašto je ovo radio je da dokaže svojim učenicima kako oni mogu sebi poboljšati život kroz dodatni angažman. Lovrak želi da djeca istražuju svijet i da postavljaju pitanja. Ako želiš nešto učiniti kako treba, učini to sam. I to je srž Lovrakovog djelovanja, osnaživanje učenika. Iako nije prvi koji je to pokušao, njegov pristup je drugačiji. On svoje pedagoško iskustvo prenosi na književnost, a literarno se ograničava na dobnu skupinu od 10 do 14 godina, jer s tom djecom je najviše surađivao.
Uz to, drugi razlog je taj da po njemu ne postoji dovoljno kvalitetne literature za tu dobnu skupinu. Tematski piše o ljubavi prema djeci i prirodi, a piše na naturalistički način, zbog čega mu je radnja prizemljena i bliska čitatelju. Svi mi gledamo nostalgično na naše djetinjstvo i Lovrak je toga svjestan. To isto znači da iz svojih djela izbacuje fantastiku. Nema magije, nema čarobnih bića, nema Gandalfa i Dumbledora. Nema prstenove družine. Jedinu družinu ovdje vodi lik koji se ne zna ime napisat. Tako da, vi svi, van, nemate šta tu radit. Mislim, Lovrak nije baš volio bajke i često je znao oplesti po njima jer je smatrao kako one zaglupljuju djecu. U to vrijeme postoje dvije struje, jedna pro bajke, druga anti bajke. Možete pretpostaviti gdje je Lovrak stajao. Sve je išlo do te mjere da su neki akteri htjeli javno spaljivati bajke na trgu. Spaljivanje knjiga iz nekog razloga je bilo jako popularno tokom 30-ih. Postoji dosta dobar, ali i neobičan intervju gdje Lovrak spominje razgovor između jednog doktora i njega. Doktor mu je objašnjavao kako spremiti krastavce za ručak, a i u intervjuu isto ide u detalje. Nakon toga Lovrak pita što da napravi s krastavcima, na što mu doktor kaže da ih baci kroz prozor jer su loši za želudac. Lovrak to uspoređuje sa bajkama i piše kako su krastavci loši za želudac, tako su bajke loše za dječju dušu. Čudna digresija, ali tako je čovjek pisao. No ta odbojnost nije samo od njega. Dosta je dolazilo od njegovih učenika. Lovrak bi učenike vodio na predstave, u kino, čitao bi im knjige subotom, a nakon toga bi ih ispitivao o doživljaju. Učenici bi objašnjavali zašto im se neki sadržaj dopada ili ne, a u slučaju bajki, recenzije su uvijek bile negativne. Fora je vidjeti kako Lovrak djeluje ciklički. Njegove knjige utječu na djecu, a djeca utječu na njega i kakav će sadržaj pisati. No, da bi najbolje razumjeli Lovrakovu bibliografiju, valja vidjeti što je napisao. Želim analizirati njegovu najpoznatiju knjigu, Plako snijegu, iz razloga jer je veoma susretljiva, a uz to je jedina njegova knjiga koju sam ja pročitao. Ovo gledajte kao mini lektiru. Odmah na početku, autor suosjeća s djecom sa sela. Piše kako rade puno, a da roditelji ne prepoznaju taj trud. Ljena djeca, samo da im je dobro jesti i spavati. Mato Lovrak nije imao najbajnije mišljenje ni o roditeljima. Smatrao je kako su premalo zainteresirani za obrazovanje svoje djece i da kupuju knjige jer su im korice fora. Lovrak dosta pažnje posvećuje i socijalnom stanju djece, njihovoj neimaštini i kako je škola bijeg od toga. Naglašava ljepotu te institucije, i to doslovno. Velika kuća, škola. Najveća je i najljepša kuća u selu. U školi upoznajemo glavnog lika Ljubana. On je prirodno intuitivan, voli istraživati svijet oko sebe i želi pomoći svojoj zajednici. Drugog lika kog upoznamo je Pero. On je suprotnost Ljubanu, on je zgubidan, grub i nasilan, osobnost kao i higijena mu je loša. Gledajte ovako, Ljuban je Batman, a Pero je njegov Joker. To je druga strana naturalizma. Likovi nisu savršeni i imaju mane. Pogotovo Pero. Jednoga dana učitelj predloži učenicima da osnuju zadrugu. A oni su naravno za. Tu dolazi do glavnog konflikta u knjizi između Ljubana i Pere. Tko će voditi i na koji način? Treba izabrati predsjednika, zarez domaćina. I tu radnja postaje zanimljiva. Ljuban i Pero vode svoju predsjedničku kampanju, rade turneju po selu, ali imaju različit pristup. Ljuban je pošten i hrabar. Zbog toga ga dosta učenika cijeni i želi za domaćina. Pero
Pero je Pero. On obećava sve i svašta. Kupuje glasove, daje djeci čokolade, pa pola trgovine kupi. Pero kao rezultat poraste značajno u anketi, ali tomu se sve odbija u glavu na dan izbora. Učenici izdaju Peru zbog manipulativnog ponašanja i na kraju Ljuban lagano pobjedi. Pero dobije samo jedan glas i još za dobru mjeru ispovraća u kantu. I sad ti varaj. Imaju hladno-ratovski odnos kroz čitavu školsku godinu, a sve opet postane užareno kada dobe poziv na higijensku izložbu. Izlet u knjizi stvarno brzo proleti, trepneš i propustiš. Ovo je više izlika da Lovrak objasni kako se učenik treba ponašati na putu. No, to je prekinuto kada se učitelj razboli i neceremonijalno mora u bolnicu. Učitelj se mora vratiti na vlastitu planetu, a djeca su prepuštena sama sebi. Pero ovdje vidi izliku da radi gluposti, te okuplja svoju kliku. Učenici se opet počnu svađati i sve je veoma dramatično. Pogotovo kada vlak konačno zapne u snijegu. No situacija završi slično kao i kod izbora za domaćina. Pero gleda na sve probleme kratkoročno i njegova klika u par sati pojede svu hranu koju ih je trebala držati čitavu noć. Svi njega okrive jer se kurao kao lider. Eto što ego napravi. Pero izgubi svoj kredibilitet i svi ga napuste. No on i dalje ne može prepoznat svoje mane. Čak proba ukrast hrane od zadruge, zbog čega ga Ljuban na kraju prebije. Iznenađen sam kako Lovrak nije uzeo priliku da Peru promijeni na bolje. Ostane isti od početka do kraja. Čak i kad se na kraju Ljuban, Draga i on voze u saonicama, nema katarze između likova, što je po meni propuštena prilika. Ne želim reći da je Lovrak loš pisac, upravo suprotno. Njemu je važno prenijeti pedagošku poruku, a likovi su pojednostavljeni radi primjera. Ljuban predstavlja pozitivnu stranu ljudske prirode, poštenje, razboritost i želje za suradnjom. On je idealizirana verzija učenika. Pero je suprotnost, on je zgubidan koji napakosti svojoj okolini i gleda kratkoročno na svijet. Ljuban je na kraju nagrađen za svoj liderski integritet, dok Pero pokupi patine. Nekakva bit je da učenici međusobno surađuju. Jedino tako mogu unaprijediti svoju okolinu, a za to treba vremena i strpljenja. To je jedan razlog zašto je Mato Lovrak još uvijek relevantan, pogotovo u svijetu pedagogije. Živio je kako je i pisao, kao dobar učitelj koji je volio svoje učenike i koji je uvidio kako kroz književnost i masovne medije može obrazovati čitave generacije. Inspiracija je za sve suvremene učitelje koji isto pišu, crtaju, sviraju, snimaju i rade sve kako bi unaprijedili obrazovanje svojih učenika. A tko zna što nas još čeka u budućnosti? Ljudi moji, to je to od mene. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, a trčim na stanicu da mi vlak ne pobjegne.